Nove obmane i falsifikati Tomislava Nikolića. Evo kako su u svom TV spotu naprednjaci falsifikovali intervju Borisa Tadića. Ste ponosni na to što ste predsjednik Srbije? Nešto ne osjećam, ne neki ponos. Nešto ne osjećam, ne neki ponos. A evo šta je Boris Tadić stvarno odgovorio. Jeste li ponosni na to što ste predsjednik Srbije? Ma ne, ja ovo doživljam sasvim kao posao. Uopšte politiku ili bilo što činim ne doživljam kao penjanje na nekoj građanskoj lestvici ili hijerarhijskoj lestvici. Ovo je jedan vrlo kompleksan posao koji morate raditi svaki dan. Biti predsjednik Srbije danas znači i više posao nego, na primjer, biti predsjednik Slovačke ili Češke. Zaključak. Srpska napredna stranka obmanjuje javnost. Oni koji obmanjuju javnost ne treba da vode Srbiju.